Evo nas natrag u studiju Dnevnika. Nema sajma inovacija u svijetu gdje domaća pamet ne uzima brojne nagrade i medalje, prepoznati u svijetu, ali ne i kod kuće. Upravo zbog toga počinje veća briga države o njima. Inovacijsko vijeće brinut će se o povlačenju novca iz europskih fondova. Do 2020. na raspolaganju je 660 milijuna eura. Za inovatore poduzetnike stižu bolji dani. Država je shvatila potencijal ove industrijske grane. Snage ujedinjuje nekoliko ministarstava, vesele se tome i sami inovatori. Sinergija poduzetništva, obrazovanje, školstva zvuči kao super stvar. Mislim, to je zapravo i poanta cijelog toga i to nešto što se pokušava u svim zemljama. Tako da, da, zašto ne? Moramo dati vjetar u jedra da uspiju ne samo osnovati male tvrtke koje sada imaju 10-20 zaposlenih i koje možda želi preuzeti Amazon ili Google, nego da oni imaju svoje mjesto ovdje i da se ovdje razvijaju. Koliko su inovacije i radna mjesta u toj industriji važni govori sljedeći podatak. Nikad na ovoj koordinaciji ministarskoj se nije ništa u tom smislu događalo i mislim da je to jedan važan pomak u smjeru poboljšanja sustava inovacija u kojima Hrvatska značajno zaostaje. Potpora države, kažu i u Savezu inovatora grada Zagreba, neophodna je. Sve su to odreda, obrti, mala i mikrotrgovačka društva koja s inovacijama izlaze na tržište. 34. Potpore razmjerno male vrijednosti, ali redovite i učestale su ono što hrvatskim inovatorima, poduzetnicima neophodno treba i nedostaje. Novca u europskim fondovima ima. Ministar Horvat hvali se s 800 milijuna kuna povučenih iz Europe. Na ovome ne misle stati. Stvaramo pretpostavke za raspis još 3 natječaja iznosa od oko 130 milijuna eura u želji i nadi da tokom 2019. godine svi ti novci dođu na prostor Republike Hrvatske i pokrenu novi inovativni ciklus iznosa od preko 2,5 milijarde kuna. To je preko 2200 novo osnovanih radnih mjesta, pretežito u ovim sektorima koji su propulzivni, koji se bave inovacijama, istraživanjima i razvojem. Dakle, to su visoko dohodovna radna mjesta. A upravo njih, slažu se svi sugovornici, treba svakako zadržati u Hrvatskoj.